U sklopu svibnja u Zaboku u tamošnjoj je sportskoj dvorani Rade Šerbedžija uz pratnju Zapadnog kolodvora održao koncert za pamćenje. Bivao sam vrlo često u Zagorju i tu sam snimao neke lijepe stvari. Jedna od najpoznatijih je bila Registratura, jel? Kad sam igrao Ivicu Kičmanovića i ovoga... I onda smo i Bučjaka snimali isto u ovom dijelu. Pa dosta stvari sam ja snimao u Zagori. Pa kad je toliko lijepo, filmično, a inače božanstveno, volim ovaj kraj jako. A ovaj dio dole, ovaj vaš tu, s ove strane Medvednice, pa to je čista ljepota. Neki dan sam došao tu na svadbu moje studentice, Mirte Polanović, udavala se tu. I onda smo došli, a moja Lenka, moja žena, ona je nekako prvi put u taj baš dio došla, jel? Znači ona polubolivijanka, odrasla u Beogradu, ali i u Istri živimo, jel? I Zagreb i tako dalje. Pa Dalmacija uopće gdje idemo tako, ali nikad nije bilo u ovom kraju ovako. I kad je došla ovdje, potpuno je oduševljena. Kada mi ovdje bi trebali kuću napraviti. jer si za 10 minuta doslovce u centru grada Zagreba. Tako je da ovo sve Zagreb zapravo. Šerbedžijin koncert najprije je trebao biti održan na vodospremiju u Zaboku, ali je zbog najave lošeg vremena premješten u dvoranu. Bio je besplatan i otvoren za sve koje je zanimalo. Ja, dugo se bavim s tim, kako ga kažem, od mladosti, od akademije još s Arsenom sam prvi put počeo te stvari. On me zapravo regrutirao u taj posao. On me ubacio u njegove koncerte, onda sam ja s njim putovao s njegovim koncertima, pjevao mu, zajedno smo pjevali neke pjesme, na primjer Oj mladosti smo pjevali zajedno i Djevojke iz moga kraja i tako. I onda sam govorio njegovu poeziju na koncertima i družili smo se. Kao poseban spoj Šerbedžijine glumačke i Dedićeve pjevačke energije, ovaj umjetnik ističe pjesmu Ne daj se Ines. Dodaje da se radi o pjesmi koju znaju i mladi naraštaji. To je neki bio ovako spoj, kako da kažem, divne Arsenove poezije. To je on napisao tu pjesmu i muziku. A onda ja sam u to vrijeme bio, baš to je bilo vrijeme kad sam snimao ove serije u Registraturi, Prosjake sinove i tako dalje. A sam bio jako popularan u to doba u bivšoj zemlji, a naročito ovdje u Hrvatskoj. I onda je ta Ines imala taj spoj neke moje energije glumačke i njegove poezije, a i našeg prijateljstva. Tako da to su ljudi zavoljeli. I to je išlo s generacije na generaciju, tako da je to danas čudno. Mladi ljudi, generacija mojih unuka, oni znaju tu pjesmu i na neki način, čudan način se svi lijepe za to. U Šerbedžijinom su koncertu u Zaboku uživali mnogi Zabočani i njihovi gosti. Među njima se našla i naša poznata glazbenica Zdenka Kovačiček, žena za sva vremena. Imam pjesmu sad. Od Silve do Santa Monike mora se nadisala, u njoj miris prošlih ljeđa, sjaju bijeda prošlog svijeta, u njoj boja lijepi dana pada preko naših rana. Imam pjesmu za tebe.